Evo, 2 dana, znači na ovom mjestu ovdje, mislim da je dio grada uljepša bio sa ovom fontanom, ne sve večeri inspektor, drugi projekt koji se radi i postavlja čovjek sam sebi pitanje kome smeta razvoj Bugojna, kome smeta ljepota grada Bugojna. Sinoć, znači negdje u jutarnjim satima je neko nepoznata osoba ubacila u fontanu deterđent, da se jednostavno dođe do havarije, da izgore pumpe i da ovo lijepo mjesto ne bude opet u funkciji. Ja pozivam znači javnost da ovo osudimo i mislim da ovakve nam neke, da li je to neko iz neke zlonamjere, mislim da jest, ne mislim da je to neka šala, ali vjerujem ako vole da građani Bugojna će znati osuditi ovaj čin. I mislim da i dalje ćemo raditi, razvijeti naše Bugojno i jedno naše Bugojno treba da bude još ljepše u interesu sviju nas, a ja postavljam opet sam sebi pitanje svima nama, nemojte dirati ono što ipak krasi ovaj grad. A ima dosta toga što Bugojno krasi, ne samo ovo ovdje jedno mjesto, mislim da smo došli u jednu fazu gdje možemo biti ponosni na infrastrukturni razvoj i grada i naših mjesnih zajednica. I onda ako ćemo dozvoliti da pojedinci izađu sa bagerima, buldožerima, da poruše sve ono, ako nismo mi dio većine koji ćemo to uraditi, spriječiti to, onda nam vjerovatno preostaje vrlo ružna budućnost.